Ove nedjelje čeka vas najbolja zabava uz hladno pivo. Slavimo 30 godina gajničkih rokera uz lude anegdote, najzanimljivije goste i najneočekivanije izazove. To će biti taj dan, to će biti taj dan. Budite i ove nedjelje na mjestu najbolje zabave. Samo za taj osjećaj. Dalibor Petko Show gledajte u nedjelju u 15 sati samo na CMC-u. Dalibor Petko Show.